Na sljedećoj sjednici gradskog vijeća raspravljat će se o uvođenju naplate parkinga na više gradskih lokacija, među ostalima i na ovoj. Ovdje su uređena 23 mjesta, a dosad se na njima moglo slobodno parkirati. Ova mjesta ulaze u sustav naplate za treću zonu, što znači da će sanitat naplaćivati sat vremena parkinga 70 centi zimi i 1,3 eura ljeti. Ovaj parking uređen prije nešto više od godinu i pol dana i to nakon što smo u Dnevniku izvještavali o problemu nedostatka parkinga, nakon čega je došlo i do sastanka gradonačelnika i stanara, te je uređenje ovih mjesta bilo rezultat tih razgovora. A nakon uređenja parkinga, druga faza rješavanja problema nedostatka parkirališnih mjesta u ovom dijelu grada trebala je biti gradnja garaže. No na obećanju je stalo jer do danas nikakvi radovi nisu započeli. Konkretno iz grada su najavljivali sljedeće. Ovo je prva faza rješavanja pitanja problematike parkinga Tupovog naselja. Druga faza će biti riješena projektiranjem izgradnjom parking mjesta podzemnim i nadzemnim parkinzima na parceli 202/1 i treća faza izgradnja parkinga na parceli 188/5. Nerijetko je gradonačelnik spominjao i kako je plan već u izradi. Mi smo već započeli sa izradom idejnog rješenja za buduću garažu Tupovog naselja, koja se djelomično nalazi na zemljištu u vlasništvu grada Dubrovnika, djelomično na zemljištu u vlasništvu stanara Tupovog naselja. Tako da u konačnici vjerujem da je to onaj idući projekt ka kojemu trebamo ići, koji bi gotovo u potpunosti riješio pitanje parkinga na cijelom području Tupovog naselja. Ali vjerujem da će Tup zapravo biti primjer kako moramo i trebamo riješiti i pitanje parkinga u ulicama Janka Bobetka, Kineskom zidu i sl. Bilo je ovo nedugo nakon što je Franković izabran za novi mandat, a samo 3 mjeseca ranije dao je znakovita obećanja. Garaža Tupovo naselje je nešto što nam je sljedeći cilj, isto tako kao garaža u ulici Janka Bobetka i garaža u ulici Iva Vojnovića. Ponavljam, svi navedeni projekti su bazirani upravo na europskim fondovima i svi oni se mogu financirati iz navedenih sredstava. A što je s projektom danas, pokušali smo doznati od gradske uprave. Poslali smo im upit na ovu temu i tražili konkretne datume i plan gradnje. Za gradnju garaža u ovom dijelu grada nisu ni predviđena sredstva u proračunu, stoga nije realno očekivati da bi se projekt mogao realizirati tijekom ove godine. Stanje u ovom naselju tijekom zimskih je mjeseci donekle izdrživo, no tijekom turističke sezone nastaje kaos zbog velikog broja apartmana i povećanja vozila, a drastično manjeg broja parking mjesta.